Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio prvi, 30. poglavlje, govor na gori blaženstva, prvi dio. Isus govori s apostolima i postavlja ih svakog na svoje mjesto da upućuju i nadziru mnoštvo koje se od prvih jutarnjih sati uspinje. Bolesnike nose na rukama ili na nosilci ili se sami vuku na štakama. Među svijetom su Stjepan i Herma. Zrak je čist i malo prohladan, ali sunce brzo ublažava to peckanje brdskog zraka, a on ublažava sunce pa postaje čist i svjež, ali ne oštar. Ljudi sjedaju na veliko i malo kamenje razbacano po dolinici između dva vrha, drugi čekaju da sunce osuši rosnu travu pa da sjednu na zemlju svijeta je mnogo iz svih palestinskih krajeva i svih slojeva. Apostoli se gube u mnoštvu, ali se poput pčela koje odlaze i opet sa livada dolaze u košnicu, brzo vraćaju učitelju da jave, da pitaju, da uživaju što ih učitelj izbliza gleda. Isus se popne malo poviše livade koja se nalazi na dnu dolinice, stane ispred zida i počinje govoriti. U prvoj godini propovjedanja mnogi su me pitali, ti koji kažeš da si sin Boži, reci nam što je nebo, što je kraljevstvo, što je Bog, jer mi imamo zbrkane misli o tome. Znamo da postoji nebo s Bogom i s anđelima, ali nitko nikada nije došao da nam kaže kakvo je kad je zatvoreno pravednicima. Pitali su me i što je kraljevstvo i što je Bog. I naprezao sam se da vam protumačim što je kraljevstvo i što je Bog. Naprezao ne zato što mi je teško izraziti se, nego zato jer vas je zbog mnogih razloga teško navesti da prihvatite istinu. Istina o kraljevstvu u vama se spotiče o čitavu zgradu ideja nastalih stoljećima, a istina o Bogu o uzvišenost njegove naravi. Drugi su me pitali, u redu, to je kraljevstvo i to je Bog. Ali kako se zadobiva jedno i drugo? I tu sam neumorno nastojao razjasniti vam pravu dušu sinajskog zakona. Tko usvoji tu dušu, dobiva nebo. Ali da bi vam se protumačio sinajski zakon, treba učiniti i da se čuje silna grmljavina zakonodavca i njegova proroka koji, ako obećaju blagoslove obslužiteljima, prijete užasnim kaznama i prokledstvima neposlušnima. Strašno je bilo bogojavljenje na Sinaju i njegova se strahovitost odražava u čitavom zakonu. Odražava se u svim stoljećima, odražava se na svim dušama. Ali Bog nije samo zakonodavac, Bog je otac i otac neizmjerno dobar. Bez sumnje vaše se duše ne mogu uzdići do promatranja beskrajnih božanskih savršenstava jer su oslabljene od istočnog grijeha, od strasti, od grijeha, od mnogih sebičnosti svojih i tuđih, jer su vam tuđe sebičnosti dušu razdražile, a vaše su je sebičnosti zatvorile do promatranja božje dobrote vaše se duše mogu manje uzdići nego do promatranja svake druge dobrote, jer je ona krepost koja je zajednička s ljubavlju rijeđe vrlina smrtnika. Dobrota. O, ugodno je biti dobar, bez mržnje, bez zavisti, bez oholosti. Imati oči koje gledaju samo s ljubavlju, ruke koje se pružaju iz ljubavi i usta koja izgovaraju samo riječi ljubavi i srce, iznad svega srce, Puno jedino ljubavi koje sili oči, ruke i usta na čine ljubavi. Najučeniji među vama znaju kakvim darovima je Bog bio oba su Adama, za njega i za njegove potomke. I najneukiji među Izraelovim sinovima znaju da je u nama duh. Samo ga siromašni pogani ne poznaju, ne poznaju toga kraljevskog gosta. Taj životni dah to nebesko svjetlo koje posvećuje i oživljava naše tijelo. Ali najučeniji znaju kakvi su darovi bili dani čovjeku, čovjekovom duhu. Bog nije bio manje darežljiv prema duhu, nego li prema tijelu i krvi stvorenja koje je sazdao od malo kala i svojim dahom. I kao što je dao naravne darove ljepote i cjelovitosti, razuma i volje, sposobnosti ljubiti sebe i druge, tako je dao i moralne darove s podložnošću sjetilnosti razumu. Zato se u slobodu i gospodstvo nad sobom i nad vlastitom voljom kojom je Bog bio obdario Adama nije uvlačilo zlo robovanje sjetilima i strastima, nego je bilo slobodno ljubiti se, slobodno htijenje, slobodno uživanje u pravednosti nije bilo onog uživanja koje vas čini robovima i čini da osjećate ujedanje tog otrova koji je zlo izlio i koje se prelijeva te vas iz bistrog korita nosi na polja puna blata, u bare pune truleži, gdje vrije groznica tjelesne sjetilnosti i moralne sjetilnosti, jer znajte da sjetilnosti pripada i požuda misli, dobili su i nadnaravne darove, to jest milost koja posvećuje, bili su određeni za nešto više, za gledanje Boga, milost posvetna, život duše, ta najduhovnija stvar pohranjena u našu duhovnu dušu, milost koja nas čini djecom Božjom jer nas čuva od smrti griha, a tko nije mrtav, živi u očevoj kući, u raju, u mome kraljevstvu, u nebu. Što je ta milost koja posvećuje i koja daje život i kraljevstvo? O, ne upotrebljavajte mnogo riječi. Milost je ljubav. Zato je milost Bog. Ona je Bog koji ljubi sebe diveći se samom sebi u stvorenju, savršeno stvorenom. Bog koji sebe promatra, koji sebe želi, koji sebi daje ono što je njegovo da bi umnožio tu svoju imovinu, da bi se radovao tome svom umnožavanju, da bi sebe ljubio po svima koji su drugi on. O djeco, ne otimajte Bogu to njegovo pravo. Ne kradite Bogu tu njegovu imovinu. Ne razočarajte Boga u toj njegovoj želji. Mislite da On djeluje iz ljubavi. Kad i ne bi bilo vas, On bi svedno bio beskrajan i njegova moć ne bi bila umanjena ali premda je potpun do te mjere kojoj nema granica neizmjeran hoće ne za sebe i u sebi to ne bi mogao jer je već neizmjeran nego želi uvećati ljubav za stvoreni svijet za svoje stvorenje ukoliko stvoreni svijet sadrži stvorove zato vam daje milost ljubav da je vi u sebi dovedete do savršenstva svetaca, pa da istresete to blago, dobiveno od blaga koje vam je Bog dao svojom milošću, a posvećeno ga svim vašim svetim dijelima, cijelim vašim junačkim životom svetaca, da ga istresete u beskrajni ocean gdje se nalazi Bog, u nebo. Božanske, božanske, božanske cisterne ljubavi. Vi postojite i smrt nije namijenjena vašem bivstvu, jer ste vječne kao Bog, budući da ste Bog. Postojat ćete i vašem postojanju neće biti određen kraj, jer ste besmrtne kao sveti dusi koji su vas u najvećoj mjeri nahranili, i opet se obogaćuju vama po vlastitim zaslugama. Živite i hranite, živite i obogaćujte živite i tvorite onu presvetu stvar zajedništvo duhova od boga presavršenog duha do malog istomrođenog djeteta koji prvi put siše majčine prsi ne kritizirajte me u svom srcu o učeni ne govorite taj je mahnit taj je lažac jer govori kao mahnit kad kaže da je milost u nama koji smo bez nje zbog grijeha jer laže je kada kaže da smo već sjedinjeni s Bogom. Da, grijeh postoji. Da, odvojnost postoji. Ali će se grijeh, ta okrutna rastava koja je iskrsla između oca i djece, srušiti pred otkupiteljevom moći kao zidina koju je uzdrmao novi Samson. Već sam je zgrabio i drmam njome i ljulja se. I Sotona držće od jada i nemoći. Budući da ništa ne može protiv moje moći, i budući da osjeća da mu se otima toliki plijen i da postaje teže privući čovjeka u grijeh, je kad vas ja odvedem svome ocu i kad po čišćenju u mojoj krvi i u mojoj boli postanete čisti i jaki, milost će opet u vama biti živa i budna i bit ćete pobjednici ako budete htjeli biti pobjednici. Bog vas ne prisiljava u mišljenju, pa ni na posvećivanje. Slobodni ste, ali vam vraća snagu, vraća vam slobodu od vlasti sotone. Do vas stoji, hoćete li opet staviti na sebe pakleni jaram ili staviti duši anđelska krila, sve stoji do vas, sa mnom kao s bratom koji sam tu, da vas vodim i da vas hranim besmrtnom hranom. Vi kažete, kako se može zadobiti Bog i njegovo kraljevstvo drugim, lakšim putem, ne onim strogim sa Sinaja. Nema drugog puta. Ono je put. Ali ne gledajmo na nj kroz boju prijednje, nego kroz boju ljubavi. Ne kažimo, ja ako to ne činim, drhtavo ostajući u očekivanju da sagriješimo, držeći da nismo sposobni ne sagriješiti. Nego recimo, blago meni ako to budem činio. I u zanosu nadnaravne radosti, kličući, bacimo se na ova blaženstva koja su nikla iz obsluživanja zakona kao vjenčići ruža iz bodljikavog grma. Blago meni ako budem siromašan duhom, jer onda je moje kraljevstvo nebesko. Blago meni ako budem krotak, jer onda ću baštiniti zemlju. Blago meni ako budem sposoban plakati bez pobune, jer ću biti utješen. Blago meni ako budem gladovao i žeđao za pravednošću više nego za kruhom i vinom da nasitim tijelo. Pravednost će me nasititi. Blago meni ako budem milosrdan, jer će mi biti iskazano božansko milosrđe. Blago meni ako budem čista srca, jer će se Bog nagnuti nad moje čisto srce i ja ću ga vidjeti. Blago meni ako budem imao duh mira, jer će me Bog nazivati svojim sinom, jer u miru je ljubav, a Bog je ljubav koja ljubi onoga koji je njemu sličan. Blago meni ako budem progonjen zbog vjernosti prema pravednosti, jer će mi Bog, moj otac, dati kraljevstvo nebesko da mi nadoknadi za zemaljska progonstva. Blago meni ako budem vrijeđan i lažno optuživan zato jer sam znao biti tvojim sinom, o Bože. Odatle mi ne smije dolaziti žalost, nego radost, jer me to izjednačuje s tvojim najboljim sinovima, prorocima, koji su zbog istih razloga bili proganjani i s kojima ću čvrsto vjerujem dijeliti istu veliku vječnu nagradu u nebu koje je moje. Tako gledajmo na put spasenja, kroz radost svetaca. Blago meni ako budem siromašan duhom. O sotonska žeđo za bogatstvom, do koliko ludila dovodiš, kod bogatih, kod siromašnih. Bogataš koji živi za svoje zlato, sramotan idol svojeg upropaštenog duha. Siromah koji živi od mržnjena bogataša jer on ima zlato, pa ako i ne počinja materijalno ubojstvo, baca svoja prokledstva na glave bogataša želeći im svakovrsno zlo. Nije dovoljno ne činiti zla, ne smije se ni željeti učiniti ga. Onaj koji proklinje želeći nesreće i smrti ne razlikuje se mnogo od onoga koji materijalno ubija, jer u sebi želi vidjeti gdje gine onaj koga mrzi. U istinu kažem vam da želja nije drugo nego zadržan čin, kao biće začeto u, kao biće začeto u utrobi koje je već oblikovano, ali još nije iz nje izišlo. Zla želja truje i kvari dublje negoli sam čin jer se zadržava dulje od nasilnog čina. Ako je onaj koji je duhom siromašan, bogat, ne griješi zlatom, nego se svojim zlatom posvećuje jer ga pretvara u ljubav. Njega ljudi ljube i blagoslivljaju, sličan je onim izvorima koji u pustinjama spašavaju i koji se razdavaju bez krtosti, radosni jer se mogu davati da olakšaju očaj iz nemoglih. Ako je siromašan, Veseo je u svom siromaštvu i jede svoj kruh zaslađen dobrim raspoloženjem onoga koji je slobodan od vrućice zlata, spava svoj san bez utvara i ustaje odmoren na svoj miran posao koji se uvijek čini laganim ako se obavlja bez pohlepe i zavisti. Čovjeka čine bogatim zlato kao materija i naklonosti kao duhovna dobra. U zlato se ne ubraja samo novac nego i kuće polja dragulji namještaj stada ukratko što čini život bogatim u materijalnom smislu u naklonosti kao duhovna dobra ubrajaju se krvne i bračne veze prijateljstva intelektualna dobra javni položaj. kako vidite za prvu vrstu dobara siromah može reći o oh, meni je dovoljno da ne zaviđam onome koje ima i onda sam na pravom putu jer ja sam siromašan te sam i silom na pravom putu. Ali zbog druge vrste dobara i siromah mora bdjeti nad sobom, jer i najbjedniji čovjek može postati bogat duhom na griješan način. Griješi onaj tko se neumjereno priljubi uz nešto. Kazat ćete, pa zar onda moramo mrziti dobro koje nam je Bog udjelio? A zašto onda zapovjeda da ljubimo oca i majku, suprugu, djecu? I zašto kaže, ljubi bližnjega kao samoga sebe. Razlikujte, moramo ljubiti oca i majku i suprugu i bližnjega, ali mjerom koju je Bog dao, kao same sebe, dok Boga moramo ljubiti više od svega, čitavim svojim bićem. Ne ljubiti Boga kako ljubimo najdraže od svojih bližnjih, jednu jer nas je svojim mlijekom odhranila, drugu jer spava na našim grudima jer nam rađa djecu, nego ljubiti ga čitavim svojim bićem, drugim riječima, svom sposobnošću ljubljenja koja je u čovjeku, ljubavlju djeteta, ljubavlju zaručnika, ljubavlju prijatelja i, o, nemojte se sablazniti, ljubavlju oca, da moramo se brinuti za Božje interese istom brigom kojom se otac brine za svoj porod, radi kojega s ljubavlju brani i povećava imanje, te se zauzima i u brizi je za njegov fizički i prosjetni rast i za njegov uspjeh u svijetu. Ljubav nije zlo i ne smije postati zlo. Milost koje nam Bog dijeli nisu zlo i ne smiju postati zlo. One su ljubav. Iz ljubavi su dane. Treba se s ljubavlju služiti tim bogatstvom koje nam Bog dijeli u naklonostima i u posjedu i samo onaj pokazuje da nije na grešan način priljubljen uzanj koji od njega ne pravi idole, nego sredstva pomoću kojih sve sveto služi Bogu. Tada dijelom provodi sveto siromaštvo duhom, jer se lišava svega kako bi mogao biti slobodan da postigne svetoga Boga, najveće bogatstvo, da postigne Boga, to znači da dobije kraljevstvo nebesko. Blago meni ako budem krotak. Može se činiti da je ovo u suprotnosti s primjerima svakdašnjeg života. Čini se da u obiteljima, u gradovima, u narodima glavnu riječ imaju oni koji nisu krotki. Ali da li je to prava pravednost? Ne. Samo strah drži prividno podložnima one koje despot ugnjetava, ali to je samo zastor prebačen preko previranja pobune protiv tiranina. Oni koji su naprasiti i nasilni ne drže u vlasti srdaca članova obitelji, ni sugrađana, ni podložnika. Ne predobivaju za svoje nauke um i srce oni učitelji koji ponavljaju, rekao sam i rekao sam, oni samo stvaraju samouke ljude, ljude koji traže ključ koji bi mogao otvoriti zaključana vrata mudrosti ili znanja, koja prema njihovom osjećanju postoji, a suprotna je onoj koja im se nameće ne privode k Bogu oni svećenici koji ne idu za osvajanjem duša strpljivom, poniznom ljubavlju punom blagosti, nego su slični naoružanim ratnicima koji žestoko jurišaju, tako žestoko i nepomirljivo stupaju protiv duša, o siromašne duše, da su svete, ne biste im trebali reći vi svećenici da bi došle do svjetla, već bi ga same imali u sebi. Da su pravedni, ne biste im trebali vi kao suci da ih obuzdavate pravednošću, jer bi je već imali u sebi. Da su zdravi, ne bi im trebalo nekoga koji liječi. Budite dakle krotki, nemojte tjerati u bijeg duše, privlačite ih ljubavlju, jer krotkost je ljubav kao što je ljubav i siromaštvo duhom. Ako budete takvi, baštinićete ćete zemlju i privešćete k Bogu ovo mjesto prije Sotone, jer će vaša krotkost koja je i poniznost, a ne samo ljubav, pobjediti mržnju i oholost, ubivši u dušama odvratnog kralja oholost i mržnje i svijet će biti vaš, to jest Boži, jer ćete biti pravednici koji će priznavati Boga za apsolutno gospodara stvorenog svijeta, kojega treba hvaliti i blagoslivljati i davati mu sve što je njegovo. Blago meni ako budem znao plakati bez pobune. Na zemlji je bol, a bol mami suze čovjeku. Boli nije bilo, ali ju je čovjek doveo na zemlju i trudi se zbog iskvarenosti svoga uma da je sve više uveća na sve moguće načine. Osim bolesti i nesreća koje su posljedice munja, oluja, lavina, potresa, čovjek izmišlja sve strašnije ubojito oružje, i sve domišljatije moralne okrutnosti da bi trpio, a osobito da bi drugome prouzročio trpljenje. Jer htjeli bismo da samo drugi trpe od sredstava koja se izmišljaju zato da prouzrokuju trpljenje, a ne mi. Koliko suza izmami čovjek čovjeku na poticaj svoga potajnog kralja, Sotone. A ipak, uistinu vam kažem da te suze ne umanjuju čovjeka, nego usavršuju. Čovjek je rastreseno dijete, lakoumno i površno biće, stvorenje nerazvijenog razuma, dokle kroz plać ne postane odraslim, promišljenim i razumnim. Samo oni koji plaću ili koji su plakali znaju ljubiti i razumjeti. Ljubiti braću koja plaću kao i oni, razumjeti ih dok trpe, pomagati im svojom dobrotom koja iz iskustva zna kako je teško biti sam u plaću i boga znaju ljubiti jer su shvatili da je sve bol osim boga jer su shvatili da se bol smiruje ako se plaće na božjem srcu jer su shvatili da smireni plač koji ne prekida vjeru koji ne presuši molitvu koji je posve bez pobune mijenja narav i bol pretvara utjehu da oni koji plaču ljubeći gospodina bit će utješeni blago meni ako budem gladovao i žeđao za pravednošću. Od časa kad se rodi do časa kad umre, čovjek pohlepno teži za hranom. Kod rođenja otvara usta da uhvati bradavicu majčinih grudi. Otvara usne da proguta okrepu u stisci smrtne borbe. Radi da bi se mogao hraniti. Od zemlje pravi ogromnu bradavicu iz koje nezasitno siše. Siše za ono što umire ali što je čovjek životinja ne on je dijete božje u progonstvu manje ili više godina ali njegov život ne prestaje time što promijeni svoje prebivalište u čovjeku se nalazi život kao što se u orahu nalazi jezgra nije ljuska orah nego je orah nutarnja jezgra ako ukopate orahovu ljusku ništa ne iznikne ali ako ukopate ljusku s jezgrom iznikne veliko stablo. Takav je čovjek. Ne postaje tijelo besmrtnim, nego duša i treba je hraniti da bismo je doveli do besmrtnosti. A ona će onda iz ljubavi dovesti tijelo do besmrtnosti u blaženom uskrsnuću. Duševna hrana jest mudrost, jest pravednost. Njih treba usisavati kao tekućinu i hranu, pa one krijepe i što se više od njih okusi, to više raste sveta pohlepa za posjedovanjem mudrosti i za upoznavanjem pravednosti. Ali će ipak doći dan kad će duša koja ne može zasititi tu svetu glad biti zasićena. Doći će. Bog će dati svome djedetu i priljubit će ga izravno na svoje grudi i rođen za divne majke koje je koja je sam Bog i nikad više neće poznavati gladi, nego će blažen odpočinuti na božanskim grudima. Nijedno ljudsko znanje nije jednako tom božanskom znanju. Znati želja pameti može biti zadovoljena, ali potreba duha ne. Što više, duh osjeća neugodnost zbog različitosti okusa i odvraća usta od gorke bradavice. Radije trpi glad nego da se nahrani hranom koja nije došla od Boga. Ne bojte se o žedni, o gladni Boga budite vjerni i nasjetit će vas onaj koji vas ljubi. Blago meni ako bude milosrdan. Tko od ljudi može reći ne treba mi milosrđa? Nitko. Dakle, ako je u starom zavjetu rečeno oko za oko i zub za zub, zašto se u novom ne bi smjelo reći tko bude milosrdan, naći će milosrđe. Svima treba oproštenja. Pa dobro, ne zadobivaju oproštenje obrazac i oblik jednog obreda. Oni su vanjske slike dane po ljudskom mentalitetu, nego ga zadobiva nutarnji obred ljubavi, to jest opet milosrđe. Jer ako je bila određena žrtva jarca ili janjeta i koji novčani dar, to je bilo učinjeno zato jer se u temelju svakog zla nalaze uvijek dva korijena, pohlepa i oholost pohlepa je kažnjena troškom za nabavu prinosa, a oholost otvorenim priznanjem koje sadrži taj obred. Prinosim ovu žrtvu jer sam sagriješio. Učinjeno je zato da navijesti vremena i znakove vremena. A u krvi koja se prolijeva slika je krvi koja će se proliti zato da izbriše ljudske grijehe. Blago dakle onome koji zna biti milosrdan prema gladnima, prema golima, prema onima koji su bez krova, prema bjednima koji trpe od još većih bijeda, a te su da imaju loše karaktere koji su uzrok trpljenju i onima koji ih imaju i onima koji s njima žive. Budite milosrdni. Opraštajte, podnosite, pomažite, poučavajte, podižite. Ne zatvarajte se u kristalnu kulu govoreći, ja sam čist i ne spuštam se među grešnike. Ne govorite ja sam bogat i sretan i ne želim čuti o tuđim bjedama Pazite da vašeg bogatstva vašeg zdravlja vašeg obiteljskog blagostanja može nestati brže od dima koji rasprši veliki vjetar i sjećajte se da kristal služi kao leća pa ono što bi prošlo neopaženo kad biste se miješali s mnoštvom ne možete više držati sakrivenim ako se stavite u kristalnu kulu jedini, odjeljeni, osvjetljeni sa svih strana. Milosrđe da biste mogli izvršiti skrovitu, trajnu, svetu žrtvu okajanja i postići milosrđe. Blago meni ako budem čista srca. Bog je čistoća, raj kraljevstvo čistoće. Ništa nečisto ne može ući u nebo gdje je Bog. Zato nećete moći ući u kraljevstvo Božje ako budete nečisti. Ali, o radosti, o radosti koju otacuna predaje djeci, onaj koji je čist ima na zemlji početak neba, jer se Bog prigiba k čistome pa čovjek sa zemlje vidi svoga Boga. Ne pozna okus ljudskih ljubavi, ali kuša do zanesenja okus božanske ljubavi i može reći, ja sam s tobom i ti u meni, zato te imam i poznam kao najmilijeg zaručnika svoje duše. I vjerujte da onaj koji ima Boga doživljava značajne promjene koje ni sam sebi ne može protumačiti, po kojima postaje svet, mudar, jak, a njegove usne govore riječi i njegova dijela poprimaju snagu koje nikako ne potječu od stvorenja, nego od Boga koji u njemu živi. Što je život onoga koji vidi Boga? Blaženstvo. Pa zar biste se htjeli lišiti takvog dara zbog smradnih nečistoća? Milosrđe da biste mogli izvršiti skrovitu, trajnu, svetu žrtvu kajanja i postići milosrđe. Bilješka. Duh Boži rasvjetljuje i otkriva toliko više koliko više može prebivati u čistom duhu, očišćenom od raznih ništa koja ispunjaju neduhovna čovjeka. Kad čovjek oslobodi svoje ja od zemaljskih i prolaznih stvari, onda Bog tu prazninu ispuni sobom. I čovjek koji je postao čist, još bolje ako se očuvao takvim, razumski vidi i shvaća Boga, na tajanstven ga način posjeduje kao što i Bog posjeduje njega. A posjeduje ga koliko to može biti dok je čovjek još u svom progonstvu, požarkoj želi kojoj odgovara Božja želja da posjeduje svoju djecu. To stvara mali raj na zemlji, početak vječnog i potpunog blaženstva u nebu. Blago meni ako budem imao duh mira. Mir je jedno od Božjih svojstava. Bog je samo u miru, jer mir je ljubav dok je rat mržnja. Sotona je mržnja. Bog je mir. Ne može se zvati sinom Božim niti Bog može zvati svojim sinom nekog čovjeka ako taj ima duh sklon gnjevu uvijek spreman da podiže oluje. Ne samo taj, nego ni onaj se ne može zvati sinom Božim, koji iako nije podizač oluja, ne pridonosi svojim velikim mirom smirivanju oluje koju su drugi potakli. Onaj koji je miroljubljiv širi mir bez riječi. Gospodar sebe i usuđujem se reći, gospodar Boga nosi ga kako i svjetiljka nosi svoje svjetlo, kako kadionica ispušta svoj miris, kako mijeh nosi svoju tekućinu, pa svijetli u magli i dimu mržnje i čisti se zrak od kužnog isparavanja zavisti i smiruju se razbježnjali valovi svađa tim blagim uljem, to jest duhom mira koji se širi od Božje djece. Nastojte da vas Bog i ljudi mogu tako zvati blago meni ako budem progonjen zbog ljubavi prema pravednosti. Čovjek je toliko bijesan da mrzi dobro gdje god se nalazi, da mrzi dobroga kao da ga onaj koji je dobar optužuje i kara iako šuti. Doista dobrota jednoga čini da se zloča zloga pokaže još crnom. Doista, vjera pravog vjernika čini da se licemjerstvo krivog vjernika još življe pokaže. Doista, Nepravedni ne mogu ne mrziti onoga koji svojim načinom življenja neprestano svjedoči za pravednost. I zato evo bijesne protiv onih koji ljube pravednost. I tu je kao i kod ratova. Čovjek više napreduje u sotonskoj vještini proganjanja nego li u svetoj vještini ljubavi. Ali može proganjati samo ono što ima kratak život. Ono vječno što je u čovjeku, Izmiće zasjedi i naprotiv dobiva još snažniju životnost od progonstva. Život bježi od rana koje krvare ili od muka koje troše progonjenoga. Ali krv je pravi grimi iz budućeg kralja, a muke su stube za uspon do prijestolja koje je otac pripravio za svoje mučenike, za koje se čuvaju kraljevske stolice kraljevstva nebeskog. Blago meni ako budem vrijeđan i klevetan. Nastojite samo da vaše ime može biti upisano u nebeskim knjigama, ondje gdje imena nisu zapisana prema ljudskim lažima koje hvale ono koji manje zaslužuju pohvalu, nego gdje su napisana dijela dobrih pravedno i s ljubavlju, da im se da nagrada koja je obećana blagoslovljenima od Boga. Prije ovog vremena bili su vrijeđani i klevetani proroci, ali kad se otvore nebeska vrata, oni će ući u Boži grad kao dostojanstveni kraljevi, a pred njima će se prignuti anđeli pjevajući od radosti. I vi, vrijeđani i klevetani zato jer ste pripadali Bogu, imat ćete nebesko pobjedno slavlje. Kad svrši vrijeme i kad raj bude popunjen, onda će vam evo svaka suza biti draga, jer ćete po njoj zadobiti tu vječnu slavu koju vam ja obećavam u ime očevu. Idite, Sutra ću vam opet govoriti. Sada neka ostanu samo bolesnici da im pomognem u njihovim patnjama. Mir bio s vama, a razmišljanje o spasenju neka vas uputi cestom koja